Brojne podstanarske obitelji u Splitu u kojemu cijene kvadrata lete u nebo muče egzistencijalni problemi. Jer početkom svake turističke sezone stanodavci ih izbace iz stana. S druge strane, njihovi snovi u vlastitom domu nestali su kada su POS-ove stanove dobili neki kojima uopće nisu trebali. Ja ne bih imala ništa protiv da imam priliku ovdje kupiti stan, moram reći. Pa to sam ja poslije čula da su neki što imaju nekretnine, što imaju po 2-3 stana, 4, da su te stanove kupili. Ja nisam protiv toga, neka ljudi žive, neka rade, neka se iznajmljuje, neka zarađuju, da imamo svi. Znači, 80% Splita su podstanari. Ako varaju oni, ako nema pravde za ikoga, onda nek je nema. Isto tako znam da u gradu ima praznih stanova, ući u taj stan, promijeniti bravu i kome šta može. Cijela moja familija je sretna što smo došli i doselili u ovaj kvart. Jer ovo je mladi kvart i dosta ima djece. Bili smo sretni što smo upali u to za odabir stanova i dobili smo stan. I prezadovoljni smo s tim što bolje i da smo svojim uslom bar donekle nego da plaćamo nekome podstanarstvo kao što smo do sad plaćali sve ove godine. Ja sam živio kao podstanar u jednosobnom stanu, plaćao sam ga više nego sada trosoban stan. To je, nema usporedbe, ovo plaćaš svoje. Antonela Stipica svoje nikako da dočeka. Koliko je puta uzela sve što ima i s djecom se uselila u podstanarski stan, sram ju je reći. Spletom životnih okolnosti POS-ov stan na Splitskoj kili nije uspjela kupiti. Pošto nisam kreditno sposobna bila za kupnju, predala sam za POS najam i to smo u kratkom roku dobili šta moramo skupiti. Dobili smo mail gdje ćemo poslati, papiri su svi prikupljeni i poslani prije 4 godine. Lista je objavljena, 1920 i nešto obitelj je bilo na toj listi, ja sam bila 55, sretna, nadala se, aj, super, bit će nešto od toga. I onda je stalo sve. Rečeno nam je nakon 2 godine, ako se to ništa ne realizira, da će lista biti i dalje aktivna, da se neće gasiti dok se nas ne riješi. Najam do danas nije realiziran, ni na Kili, ni igdje drugdje. U POS-ovim stanovima na Kili danas živi 500 obitelji. Četvorni metar platili su u prosjeku 1000 eura, što je za splitske prilike odlična cijena. Kad su se doselili nije bilo ceste, ljekarne, vrtića, škole, trgovine, ali za vlastiti metar četvorni pretrpjelo se. Antonelina djeca u međuvremenu su narasla, završila školu, a na spomen POS-a i dalje je, kaže, gorak okus u ustima. Kad vidi na APN, želudac me zaboli. Ja sam čula da je to neisplativo, da se to uopće neće za nas, što smo za najam, radit, da od tih stanova nema ništa. Meni je sad samo u toj priči smišno zašto se oni stalno rugaju s nama, izrugivaju. Mislim da je glavni problem grada GUP. Vidimo što je u Zagrebu, to je isto u Splitu. Političke strukture se ne mogu zbog ovih svojih osobnih, privatnih i stranačkih interesa dogovorio da se GUP u Splitu donese. To ne bi smjelo biti političko pitanje. Ali ono je političko pitanje, jer od političke volje ovisi da li će se krenuti u tu realizaciju. Takozvani Čačićevi stanovi na Brodarici su rađeni iz te političke stranke, te strukture, zbog volje POS-a. Kasnije je to rađeno opet u istoj političkoj strukturi 10 godina kasnije. I mi vidimo da jednostavno politika to određuje. Sada trenutačno nema volje. U Splitskom gradskom vijeću HDZ je u koaliciji s Kerumom, HNS u oporbi. POS se mora dogoditi da to je jedina šansa mladim obiteljima, najbolja demografska mjera u državi, da se to dogodi i POS se mora nastaviti. I hoće. Iako su potrebe mnogo veće, gradit će se 58 stanova na Sirobuji. APN je već kupio zemljište i izabrao izvođača. Zapelo je zbog pristupne ceste. Neka prvo vide gdje je naša lista. I gdje su te obitelji, koliko ih je otišlo van i u Njemačku, koliko ih je išlo van i granica da dobiju ono što ne mogu dobiti ovdje. Ova gradska vlast POS-om se ne bavi. Nisu htjeli pred kamere. Nemaju, kažu, relevantnog sugovornika,
o toj temi. Ali zato dijele socijalne stanove. Natječaj je upravo završen, javilo se 240 Splićana. Njihova dokumentacija trenutačno se dodatno provjerava u poreznoj upravi. Kada to završi, bit će, kažu, formirana konačna lista. Biće to prva lista socijalnih stanova u Splitu nakon 20 godina. Kako bi kupio stanove za socijalne slučajeve, grad će neke stanove u svojem vlasništvu prodati. Papire je predala i Antonela. Čemu se nadate? Kolika je vjerojatnost da ćete ga dobiti? Ja mislim nikako. Meni je žao što ovo moram reći, ali ko nam vodi grad, grad samo umire. Problemi se gomilaju jer ih nitko ne rješava. Još nisu riješeni ni nedostaci u 10% stanova na kilama 3 i 4. Već nakon pola godine je počelo pomalo probijati gore sa krova. Mada to evo još već 4 godine nije ništa sanirano. Obećavali jesu. APN je u sudskom sporu s izvođačem radova i dok to ne završi, ni jedan majstor ne smije na krov. Poznavajući tempo rada hrvatskog sudstva, potrajat će. APN je, možemo slobodno reći, nesposoban da taj problem riješi. On je sad na sudu i sad mi trebamo čekati hrvatske sudove da to riješi. Koliko ljudi žive, ljudima curi u stanove, to treba hitno riješiti. Ministarstvo mora APN-u i s APN-om dogovoriti sredstva da mi riješimo te nedostatke. Što prije? Da mi sad ode mukte da mi ne bi došla živjeti. Iz principa. Za 10-20 godina vi ćete u gradu Splitu imati ljude koji sad imaju recimo 50 godina, za 10 ima 60, neće moći ući u kredit, ako su postanari, postaće beskućnici.